kompleksno pitanje, ali ako krenemo od početka i kažemo da je makers kultura jedan novi oblik nečega što smo davno imali kao tehničku kulturu, ona očito je jedan signal nečeg novoga, potrebe da zapravo se pojavljuje ideje i da ideje ne dolaze od ozgo samo, nego dolaze od ozdo, od različitih ljudi, različitih interesa, različitih znanja, različitih preokupacija, i da zapravo stvarajući taj nekakav masovni pokret u traženju kako neke stvari riješiti u suvremenom svijetu koji je opterećen i klimatskim promjenama i različitim tehnološkim izazovima i sličnim stvarima. Dakle, jako je važno ne samo očekivati da će stvari doći od ozgo, nego očekivati da će stvari doći od ozgo. I da će se talenti mladih ljudi, razmišljanja mladih ljudi, zapravo povezivati u tu takozvanu likas kulturu. E sad, na taj sloj interesa dolazi sloj tehnologije koju propagira FabLab zajednica, gdje pokazuje se da zapravo kroz i male i ne skupe strojeve može se postići interesantan efekt kad se on umreži i kad se on poveže sa kreativnim potencijalom velikog broja mladih ljudi. E sad, kad to govorimo i spominjamo tehnologije i mlade ljude, onda možemo ne spomenuti odmah i sveučilište koje na neki način upravo obrazuje mlade ljudi da budu kreativni i spremni za budući profesionalni život. Prema tome, kad razmišljamo o sveučilištu i razmišljamo kako bi ono trebalo se razvijati u sljedećih 10, 20, 30 godina, i kad razmišljamo o tome koji su kapaciteti potrebni sveučilištu u vremenu koje dolazi, onda naravno ćemo morati reći da na budućem kampusu, na primjer Boroga ili Zagrebačko sveučilište, treba osigurati prostor za ove inicijative i za makers kulturu koja bi bila unutar studentske populacije i za FabLab infrastrukturu koja bi također bila ne unutar toliko fakulteta, koliko unutar prostora koji su puno neformalniji i puno manje definirani strukom od fakulteta. Na tome trebalo bi iznaći neke nove oblike druženja, upoznavanja, kretanja, nalaženja itd. E sad, tu smo imali neku malu povijest nekakvih razmišljenja o tome. Mi smo zaboravno i tražili prostore koji bi bili dovoljno neformalnog tipa i nedefinirani i izdvojeni iz standardnih fakulteta, da zapravo omogućuju interdisciplinarnost, multidisciplinarnost i različite projekte. Ne? Takav projekt smo prepoznali u umjetničkom inkubatoru, mi smo nazvali umjetnički inkubator, gdje bi se pojavljivali i kreativne situacije i neki presjek između umjetničkog i tehnološkog. I ja mislim da takve situacije će biti sve izraženije u budućnosti na sveučilištu i na prostorima. Također smo onda slijedom stvari razmišljali da kad bi se trebalo, kad se bude trebalo formirati studentsko stanovanje, da je zapravo to nevjerojatan potencijal za različite programe. Da je zapravo je nije u redu svesti studentsko stanovanje samo pretvoriti u dormitorij. On je mjesto gdje se veći broj ljudi nalazi, različitih interesa, različitih struka, različitih pa čak i dobne strukture, od 19 do 25, gdje bi onda zapravo se mogla ta desiti razmjena iskustava, razmjena pogleda na stvari, razmjena energija itd. I tako da zapravo smo u jednom projektu koji smo mi nazvali Campus Living Lab bavili se studentskim domovima
kao temom koja zaslužuje veću pažnju nego što je sada trenutno ima i kao, koja obećava da bude značajan, značajan faktor u, u, na kampusu i unutar sveučilišta, ako zamislimo da unutar sveučilišta postoje tzv. Living Labovi. Što zapravo je tema koju sada sve, sve veći broj sveučilišta prakticira. Naš prostor za to je naravno Borongaj i u ideji Borongaja, kad smo razmišljali o studijskim domovima, smo razmišljali o tome da bi zapravo jedan paviljon ili možda nekoliko paviljona mogli profilirati različiti interes studentski koji je šire od naravno smještaja i osnovnog boravka i mjesta boravka. Gdje bi se mogle različite vještine savladavati, gdje bi se mogle neke pokretati neke inicijative, stvarati razmjenu ideja, poticati da zapravo ljudi počnu nešto stvarati zajedno, pokrenu neku ideju, nešto što će se možda kasnije tek pretvoriti u poslovni poduhvat, ali tada zapravo već oni imaju mogućnost unutar kampusa da se to preseli ili da se ojača kroz recimo neki rad i istraživanje na samom fakultetu, ali onda može se proslijediti u tehnološki park sveučilišni unutar, unutar samog kampusa. Pa to je iskustvo sa kampusa, to razmišljanje na, da zapravo treba stalno stvarati neke prostore koji bi zapravo omogućavali inicijative i kreativnost. Je bila situacija koja nam se desila kad smo se počeli baviti problemom prostornog razvoja sesora. I par osnovnih brojki pokazuje zašto smo povukli paralelu sa Borongajem. A ta je da zapravo je Sesvete najveće četvrti grad u Zagrebu, da je populacijski ona i najmlađa četvrt u gradu Zagrebu, da je već postigla broj od 90.000 stanovnika, što je čini kad bi bila izdvojena, administrativno izdvojena, Sesvete onda bi bio peti grad u Hrvatskoj. Dakle, tamo je jedan veliki ljudski potencijal sa razvijenom poduzetničkom kulturom i sa vrlo mladom populacijom koja je privržena, kada kažem, svom mjestu, sve sve tamo. I krenuli smo prvo u zadatak kao arhitekti da vidimo šta bi trebalo prostornih tema, prometno-prostornih tema razviti tamo, da bi onda prepoznali da zapravo jedan dio ovog potencijala bi trebalo ugraditi u program prenamjene bivše mjesne industrije Sljeme za potrebe urbane regeneracije čitave središnje zone Sesveta, odnosno naselja Sesveta. U kome bi se dešavale različite stvari. Bio bi prostor za makers kulturu, bio bi FabLab City, bio bi startup, bili bi NGO-ovi lokalni, bili bi prostori slobodni za druženje, nalaženje i tako dalje, sa idejom, osnovnom idejom da se okupljaju tu mladi ljudi, da, da se tu na neki način sagledavaju problemi en mikrolokalne zajednice, en širi grada Zagreba, en još širi Hrvatske, pa još i širi globalni problemi. I ako se može taj potencijal kreativni iskoristiti da se stvaraju programi, inicijative, proizvodi, poduzetnički poduhvati, to bi bilo sjajno. Na taj način bi zapravo se stvarala struktura gospodarska, kroz neko duže vrijeme, da bi se stvarala ona koja bi zapravo se bazirala na smart, na smart ovaj, tehnologijama. I onda smo zapravo već par koraka do onoga što zapravo Fab City inicijativa želi. Ona želi povezati svijest o našim ograničenim resursima prirodnim,
svijest o novim tehnološkim mogućnostima, svijest o tome da zapravo treba kreativni potencijal malih ljudi otvoriti i osloboditi i usmjeriti. E, takva je situacija i u Hrvatskoj. Arhitektonski fakultet u Zagrebu je znati željan po prirodi stvari da vidi što se zapravo dešava, kako će se, kako će ovaj interes prema tehnologijama i prema rješavanju problema, suvremenih problema, te nove tehnologije, kako će promijeniti način razmišljanja u društvu, potreba itd. I nije ni čudo da zapravo je FabLab Hrvatska povezan s arhitektonskim fakultetom i da zapravo je na neki način dobio impulsa arhitektonskog fakulteta da se oformi. Ono što mi se čini sada važno bi bilo da zapravo dobre iskustva FabLab Hrvatska se umnože više struko po Hrvatskoj kako bi zapravo se intenzivirao ta inicijativa za promjenu i za širenje tih novih tehnologija. I s te strane mi se čini da zapravo bi trebalo možda biti još jače interes Ministarstva znanosti i tehnologije za te teme, veća podrška, kao što je interesantno i projekt i inicijativa gospodina Bakića koji razvija kodiranje i promovira kodiranje i robotske tehnologije. Na neki način, to su te inicijative koje su, kako kažu, grassroots, znači idu odozdo, animiraju već od osnovne škole, animiraju srednje škole, pripremaju za interes prema strukama na visokom obrazovanju. I ja se nadam u nekoj projekciji u godinama koje dolaze će se pokazati da je to bilo izuzetno važno za Hrvatsku.